Sebilj pobjegao u Njemačku u potrazi za slobodnim životom. Sarajevski Sebilj, jedna od ikona glavnog grada Bosne i Hercegovine, jutros nije pronađena na svom standardnom prebivalištu, Baščarši. Umjesto Sebilja policija je pronašla samo poruku koju je Sebilj ostavio nakon svog odlaska na rad u Njemačku, gdje će se pokazivati turistima u boljem okruženju i na boljem mjestu. Izazvan sve većom netrpeljivošću prema drugom i drugačijem, sve većim porastom korupcije i kriminala, nezaposlenosti, lošeg zdravlja i loših politika. U potrazi za boljim životom, slobodom izbora, ljubavi, mišljenja i govora, životom bez straha od osude i javnog linča, ostavljam vas da trunete u ovoj vukojebini i selim se u Njemačku. Radit ću u Berlinu i valjda će i tamo ljudi cijeniti nešto što je staro skoro 300 godina. Mala je ovo čaršija za bilo kakve veće slobode. Pozdrav, vaš Sebilj. Policija je kontaktirala graničnu službu da obrate pažnju na velike drvene predmete koji prelaze granice s turskim pasošima, kako bi se Sebilj pokušao urazumiti i vratiti na svoje mjesto. Dio policije sumnja i na otmicu i podmetanje ljevičarskih vrijednosti Sarajevu koristeći Sebilj.